Prošli kupiti naši koji poće mojiti paku pra se da nam dama ove. Da, idemo. Prvo pitanje, znači, evo nas, ovdje smo se nalazimo. Ako vam se sviđa video, ostavite like i obavezno se subajte na kanal. Da, ljudi, idemo. Pre nego što malo krenemo, da postavimo pitanje za paku, na paku praseta, znamo li vas da sam da subscribe-ujete i da bacite taj like, opet, i ljudi, mi možemo krenuti. Paku, koji godine si rođen i koji godine imaš? Idemo drugo pitanje. Bako, kada si postao YouTuber? I treće pitanje, to je zadnje pitanje. Bako, kako si toliko popularan? Da. I četvrto pitanje, zašto te toliko ljudi gledaju? Eto. I ljudi, to je to što tiče ovog videa. Ja sam danas uživao i mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!